Izvan Boga nigdje nema zadovoljstva. Iz dnevnika svete Faustine. U jednom trenutku za vrijeme svete mise osjetila Božju blizinu na poseban način. Iako sam se branila i odvraćala od Boga. Bježala sam često od Boga jer nisam htjela biti žrtva zloga duha, kako su mi često govorili da jesam. A ta nesigurnost trajala je dulje vrijeme. Za vrijeme svete mise, prije svete pričesti, bila je obnova zavjeta. Kada smo izašle van, klecala i počele govoriti obrazac zavjeta. Iznenada je Isus stao uza me u bijeloj haljini, opasan zlatnim pojasom. Rekao mi je: udjeljujem ti vječnu ljubav, kako bi tvoja čistoća bila neokaljana i kao dokaz da nikada nećeš doživljavati kušnju nečistoća. Isus je skinuo zlatni pojas sa sebe i njime opasao moje bokove. Od tog trenutka ne doživljavam nikakve kušnje protivne krijeposti čistoće, ni u srcu, ni u umu. Shvatila sam kasnije da je to jedna od najvećih milosti koju mi je isprosila presveta djevica Marija, jer sam je puno godina molila za tu milost. Od tada gajim veću pobožnost prema Majci Božjoj. Ona me naučila ljubiti Boga u nutrini i kako u svemu vršiti njegovu svetu volju. O Marijo, ti si radost, jer po tebi je Bog sišao na zemlju i u moje srce. U jednom trenutku vidjela sam jednoga Božjeg službenika u neposrednoj opasnosti da upravo počini teški grijeh. Počela sam moliti Boga da pripusti na me sve muke pakla, sva trpljenja koja želi, a da u zamjenu oslobodi i ukloni prigodu u kojoj bi taj svećenik počinio grijeh. Isus je poslušao moju molbu i u jednom trenutku sam na glavi osjetila trnovu krunu. Trnje mi je prodiralo sve do mozga. Trajalo je to 3 sata i oslobođen je bio Božji službenik od onoga grijeha. I Bog mu je osnažio dušu posebnom milošću. U jednom trenutku, na Božić, osjetih kako me obuzima svemoć, Božja prisutnost, i ponovno izbjegavam susret s Gospodinom u nutrini. Molila sam majku poglavaricu za dopuštenje da pođemo u Jozefinek u posjet sestrama. Majka poglavarica nam je dopustila i odmah nakon ručka smo se počele spremati. Sestre su me već čekale na porti. Požurila sam u ćeliju po pelerinu. Kad sam se vraćala iz ćelije, prolazeći pored male kapelice, na pragu sam vidjela Gospodina Isusa koji mi reče: idi, ali ja ću ti uzeti tvoje srce. I iznenada sam osjetila da u svojim grudima nemam srca. No, sestre su me požurivale govoreći da je već kasno i odmah sam pošla s njima. Ipak, počelo me mučiti veliko nezadovoljstvo. Neka čežnja obuzimala mi je dušu. Nitko, osim Boga, nije znao što se dogodilo u mojoj duši. Pošto smo neko vrijeme posjedile u Jozefineku, rekla sam sestrama: idemo kući. Sestre su molile da se još koji trenutak odmorimo, no moj se duh nije dao smiriti. Obrazlagala sam da se moramo vratiti prije mraka i da treba prijeći poveći komad puta. I brzo smo se vratile kući. Kada nas je na hodniku susrela majka poglavarica, upitala me:
Zar još niste pošle ili ste se već vratile? Odgovorila sam da smo se već vratile, jer se nismo htjele vraćati noću. Skinula sam pelerinu i odmah pošla u malu kapelicu. Tek što sam ušla, reče mi Isus: idi majci poglavarici i reci joj da se niste vratile zato da biste ovdje bile prije mraka, nego zato što sam ti uzeo srce. Iako me je to mnogo koštalo, ipak sam pošla k poglavarici i rekla joj iskreno razlog zbog kojeg sam se tako rano vratila. I molila sam Gospodina da mi oprosti za sve što mu se ne sviđa. U tom trenutku je Isus preplavio moje srce velikom radošću. Shvatila sam da izvan Boga nigdje nema zadovoljstva. Naša zajednička molitva je molitva presvetom srcu Isusovu, izvoru svakoga dobra. Presveto srce Isusovo, izvore svakoga dobra, ja ti se klanjam, vjerujem u te, ufam se u te. Ja te ljubim i kajem se za sve svoje grijehe. Tebi poklanjam ovo moje siromašno srce, učini ga poniznim, strpljivim, čistim i da u svemu odgovara tvojim željama. Daj, o dobri Isuse, da ja živim u tebi i ti u meni. Štiti me u opasnostima, tješi me u nevoljama i žalostima. Udijeli mi zdravlje tijela, blagoslovi sav moj rad i daj mi milost svete smrti. Amen. Sveta Faustino, moli za nas.